Dragi moji, u današnjem videu napravit ćemo recenziju Parkside-ovog inspekcijskog seta. Pa pogledajmo poleđinu kartona. I sami set. Dobijete magnet, rastezljiv teleskopski, njega ćemo detaljno ispitati i dobijete ovakvo zrcalo. Pa krenimo sa njim, jer o zrcalima se nema baš nešto previše za reći. Rasteže se 65 cm, evo pogledajmo. Evo stavit ćemo odavde do tu. Dosta je dobro napravljeno, kako namjestite tako stoji, a za slučaj da je malo labavo uvijek možete stisnuti ovaj ovdje vijak i time ga učvrstiti. A sad pogledajmo i samu kvalitetu slike. Eto, radi se o dosta čistoj slici, dobro je napravljeno, mislim da je ovo ovdje lijepljeno. Ili možda čak i točkasto zavareno. Pa dobro, krenimo na sami magnet. Magnet se rasteže 68 cm radne dužine od vrha glave do kraja drške. Na vrhu je ugrađena i ledica koja se pali i gasi za kretanjem glave. Evo da ga sklopimo. Naravno dobijete u setu i baterije. A istu ledicu možete i izvaditi vani da biste je, na primjer, očistili. Poslije ćemo je testirati i u mraku, naravno. Sad, ovaj magnet ima jednu veliku manu, a to je, ovaj ovdje teleskopski dio je u krugli. I što se dogodi ako želite nešto, na primjer, bočno dohvatiti ili ući negdje u nekakvu rupu, na primjer, na motoru od auta i dohvatiti nešto. Ako imate imalo veću težinu, no dobro, šalu na stranu, eto to je jedna mana. Trebali su napraviti žljebove, tako da se ovaj magnet ne može iskriviti, odnosno saviti prema dolje. A sad dajmo testirati njegovu težinu, znači koliko kila može dignuti. Testirat ćemo na okruglim predmetima i na plosnatim, odnosno ravnim. Pa pogledajmo, evo uteg je od pola kila. Diže bez problema, ali pogledajte što se dogodi kada ga rastegnemo. Znači, dolazi do savijanja. Tako da pola kila je maksimum kojeg možete dignuti bočno. Evo, probat ćemo dignuti i 1 kg uteg. Čekaj, možda nisam trebao na slova. Ajmo ovako.
diže čak i 1 kg, ali to je maksimum. Probao sam 1,5 kg, ali nije moglo. Ali eto, to ipak nije mala težina. Pogledat ćemo i na plosnatim stvarima. To diže još bolje. Naravno, jer magnet hvata cijelom svojom širinom. Evo, bez problema. Znači, ako dižete 1 kg na veću dužinu, bilo bi najbolje rastegnuti ovaj teleskopski dio i onda hvatati vertikalno. Znači, ovako. Bočno sa rastegnutim teleskopskim dijelom nemojte pokušavati jer vjerojatno će puknuti. Tako da, eto, što još reći, ovaj ovdje dio koji se hvata za teleskopski dio i za magnet koji drži, u samom startu je ispao vani, ali to sam riješio vrlo jednostavno, sam malo super ljepila, jer oni su tu napravili samo ovo jedno udubljenje, evo dva, znači s jedne i s druge strane, a to nije baš idealno. Pa, eto, malo super ljepila, riješit će i taj problem. Drška je gumirana na jednom i drugom dijelu, što je dobro i nije dobro, zato što, na primjer, ako ste mehaničar i imate prljave ruke i dotaknete ovu gumu, sva ta masnoća ući će u nju i to je poslije teško oprati. Po meni bi puno bolje bilo da su to napravili od plastike, ali eto. Za 24 kune, odnosno 3,5 eura, ne možemo se žaliti. Previše. A evo kako ledica svijetli u mraku. Evo, moja kvaliteta snimanja u mraku je loša, ali bez problema ćete vidjeti vijak koji vam je negdje pao. Osvjetljava sasvim dovoljno za tako malu ledicu. Eto, toliko od mene u današnjem videu. Hvala što ste gledali. Do sljedećeg videa. Pozdrav!